govorom za gospodarstvo posebno vezanima za INU. Dakle, u ponedjeljak bi trebao se doći gospodin Filipović, čak se spominje da bi se zvali neki bivši ministri gospodarstva, vi ste bili u vladi, evo kad je bio Ivan Doljak, nije vam INA nepoznanica kao tema, što vi kažete na sve? Nije mi uopće nepoznanica kao tema, ja sam bio u vladi, Račanovoj. Dakle, dosta dugo sam u vladama i da, vrlo rado ću se odazvati, uopće nemam s tim nikakav problem i vrlo rado ću iznijeti svoje viđenje. Mislim da je korisno da se tema otvara, mislim da je korisno da su reflektori javnosti usmjereni prema INI iz tih jednostavnih razloga o kojima smo već ovdje govorili, da je očito zadnjih 6 godina imate jedno snažno isisavanje novca iz INE, jer je povrat na kapital otprilike nekakvih 4 puta veći u MOL-u u odnosu na INE. Dakle, očito nešto se strukturno događa, uopće ovdje ne govorimo o kriminalu koji je ovdje bio okidač u cijeloj priči. Ne? Da, dobro je da se o tome govori i to će vjerojatno pomoći vladi da se usmjeri u dobrom smjeru, jer stvari nisu išle dobro. Puno toga na čemu od prvog dana pokušava i uspjeva često inzistirati MOL, dakle to je potpuno derogiranje ugovora, ugovor je bilo predviđeno obnova i ulaganje i u rafineriju Rijeka i Sisak, ne? Kao što znamo, završilo je kako je završilo, jel? Ugovor je bilo predviđeno da INA zadrži i kompletan prostor tržišno bivše Jugoslavije. Znamo što se dogodilo. U tadašnjem ugovoru iz Račanove vlade su bili kontrolni mehanizmi. Znamo što se dogodilo i stvari su ovih proteklih godina, posebno zadnje 2, dodatno dobile ubrzanje da se potpuno svede INU na de facto filijalu i da i minimuma kontrole, pa na kraju i ovi tokovi novca su neka vrsta kontrole koju smo sad imali, Hrvatska izgubi. Dobro je da se argumentacija koju sad Hrvatska dobiva, hrvatska vlada dobiva, ojača. Ono što je govorio Dobronić, moram reći da je opće poznato dugo, dugo godina, ali je važno da je to on izrekao, postoji apsolutno, kad to veli predsjednik Vrhovnog suda, ne ja, postoji zakonski temelj da se reagira sve skupa odluka vlade. Zašto? Kad? Kako? Naravno, nije to samo pitanje odnosa sa MOL-om, postoji širi kontekst svega toga i ništa nije to crno-bijelo, pa i odluke vlade tako ne treba gledati, ne? Samo da se razumijemo. Ne? Uvijek treba malo više razumijevanja nego što na prvi pogled se čini.